Danas na blagdan Svetog Ante dragovoljci HOS-a okupili su se u domu doktora Ante Starčevića u Mostaru kako bi na svečan način obilježili dan HOS-a i prisjetili se svojih suboraca koji su u želji za slobodom poginuli tijekom Domovinskog rata. U organizaciji Hrvatske stranke prava Županijskog ureda Mostar danas je održana prigodna svečanost na kojoj je ponajprije govoreno o ustrojstvu i početku djelovanja hrvatskih oružanih snaga na našim prostorima. Još u rujnu 1991. kada su srbočetničke snage okupirale ovaj grad, grupe hrvatskih nacionalista, hrabrih mladića, počelo se pripremati za oružani otpor protiv tako nadmoćnog srbočetničkog agresora. A mnogi su tada u te hrabre mladiće upirali prstom, vjerujući kako će Jugoslavija ipak živjeti. Danas pak boli istina kako je većina tih mladića koja je bila svjesna svoga povijesnog zadatka na ulicama bez posla i potpore. Želim istaći dok je dragovoljaca HOS-a, dok je članova Hrvatske stranke prava, svakako svjedoci smo da što se tiče članstva i simpatizera, svakim danom ih imamo više. Mi ćemo povesti računa o tim hrabrim momcima koji su izložili svoje živote, a mnogi od njih izgubili dijelove tijela, a dobar dio njih je danas i među poginulima. Profesor Miloš je još kazao kako je ovaj dan prigoda da se prisjetimo svih dragih i hrabrih domoljuba koji u borbi za slobodu hrvatskog naroda nisu štedjeli svoje živote. Prvi su se svrstali u vojne obrambene formacije koje su u dobroj mjeri odoljevale nadmoćnom neprijatelju. Zato sve negativne priče o pripadnicima hrvatskih oružanih snaga koji se pod istim imenom prvi puta javljaju još davne 1941. godine treba raskrinkavati. Želja za slobodom nije zločin, a valja istaći. To su bili momci kojima nije trebalo slati pisane pozivi, momci za koje nije trebala nikakva mobilizacija. Znači, u pravom smislu su dragovoljci koji su ustali da brane svoj dom, da se bore i da brane svoju jednu jedinu Hrvatsku. U nastavku svečanosti više o povijesti HOS-a govorio član Hrvatske stranke prava Mirko Alilović. Izaslanstva HSP-a Mostar i udruge dragovoljaca HOS-a položile su jutro svijence ispred središnjega križa u groblju Masline te ispred spomen obilježja Blažu Kraljeviću u Kruševu. U povodu dana hrvatskih oružanih snaga jučer je u prostorijama Hrvatskog doma dr. Ante Starčević održan šahovski turnir na kojem je međunarodni majstor Vitomir Arapović odigrao simultanku na 8 ploča, a rezultat na koncu bio je 6:2 za majstora Arapovića. Istim povodom u prostorijama doma jučer je otvorena izložba grafika Davorina Kordića kojemu je ovo prvo javno izlaganje. Izložba će biti otvorena i sljedeći tjedan.